Kao blažene djevice Marije, prekovidio sam oha iz Kolumbije. Dječice mog srca, mir mog gospodina, neka uvijek sa vama i moja majčinska zaštita, neka vam uvijek pomaže. Ma ljubljena djeco, nebo je jako tužno zbog lošeg ponašanja velike većine čovječanstva. Grijeh i zlo se povećavaju, stoga je kazna neizbježna. Dječice, nastavljate ignorirati naše pozive na obraćenje. Ako ne promijenite svoje ponašanje i ne pokaješ se za svoj grijeh prije upozorenja, riskirate da vaša duša bude izgubljena. Ne nastavljaj pokrivati uši pred istinom Božjom. Ne nastavljaj svoju ludu trku razvrata i grijeha da sutra ne moraš žaliti. Probudite se, probudite se. Jer vaša je duša u opasnosti da bude izgubljena. Požurite, maleni moj. Izbjegavajte grijeh. Jer ako ga ne izbjegavate, riskiraš da se tvoja duša izgubi u vječnosti. Dječice, ne možete oduzeti život drugom ljudskom biću, tvrdeći da to činite iz jake boli i ne smijete to činiti starim ljudima, govoriti da mu pružate dostojanstvenu smrt. Niti jedno ljudsko biće ne može odlučiti tko će živjeti, a tko ne. To pripada samo Bogu koji je tvorac života. Ni zbog koje bolesti, ni iz bilo kojeg razloga, život se ne može prekinuti. Kad se nad osobom provodi da mu se oduzme život, jer je u bolovima, tad se prekida proces čišćenja koje je Bog namijenio toj duši. Samo stvoritelj u Božoj volji može odlučiti tko će živjeti ili umreti. Duše koje pate ili vegetativnom stanju, one trebaju to pročišćenje da bi mogle mirno otići u vječnost. Drugi trebaju se pročistiti da ne budu osuđeni, a mnoge druge se pročišćavaju da bi se vratili u život. Što vi smrtnici znate o Božjim planovima? Ne igrajte se Bogova. Samo Bog može dati ili oduzeti život. On zna što radi. Imaj na umu, maleni moj, da to više ne radite. Bog zna zašto se netko pati. Ta ga patnja pročišćava. Bog zna zašto se nešto dogodilo. Dječice, kad svako ljudsko biće umre, posljedna se horistija mora slaviti s prisutnim tijelom. Tu dušu treba predati Bogu tijelom, dušom i duhom. Nijedan ožalošćeni ne može prekonuti volju Božju. Zar ne znate da su mnoge duše spašene od vječnog umiranja tom posljednjom euharistijom? Ne treba slaviti posljednju euharistiju s pepelom pokojnika, jer oni nemaju istu zaslugu, izgubljene su milosti koje Bog daje duši za njezin vječni počinak. Nemojte nastaviti vrijeđati Boga, vršeći svoju volju iza njegove svete i božanske volje, tako da sutra nemaš za čim žaliti. Neka mir mog gospodina ostane u vama, tvoja majka Sveta Marija. Objavite moje poruke, moju odanost cijelom čovječanstvu, moja ljubljena djeco.